Poslije pozdrava za poginule, zapalila svijeću i pomolila se. Svatko od prisutnih poželio je stisnuti ruku prve predsjednice. U znak zahvalnosti uručeno cvijeće i simbolični darovi. I tada dugo očekivani razgovor za zajedničkim stolom. Došla sam ovdje reći vam da ću tijekom svojega mandata brinuti o svim braniteljima, o stradalnicima Domovinskog rata, o svim obiteljima stradalih i svih invalida Domovinskog rata i civilnih žrtava. Hvala vam na vašem dolasku. Ispunili ste vaše prvo obećanje. Predsjednica je pozvala branitelje na dijalog. Stoga vas pozivam da sljedećeg tjedna dođete kod mene u ured predsjednice, da sjednemo i da započnemo taj dijalog. Odazvat ćemo se vašem pozivu idući tjedan. Potvrdila je ime savjetnika za branitelje. Gospodin Ante Deur kao moj savjetnik za branitelje, za pitanja branitelja. Aktivno raditi na tim poslovima. Ishodom zadovoljni i branitelji. Svaka je čast što je došla, obećala i ispunila svoje što je rekla. Komentiramo jednostavno da nam je drago da je ispunila svoje obećanje što je obećala, jer dok je bila kampanja imala rekla da će se brinuti o braniteljima i učinila je to. Utvrdila je legitimnost ovog šatora. Glogoški je još jednom ponovio koji su zahtjevi. Mi smo tražili smjenu ovo troje ljudi iz razloga što nisu zaštitili hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji i dignitet Domovinskog rata. Braniteljima je danas 123. dan prosvjeda. Posjet predsjednice trajao je 15 minuta. Nadaju se i kažu da će sastanak u njezinu uredu biti duži.